Dobar dan. Ponekad je potrebno dodatno potaknuti učenike za rad ili ih zainteresirati za aktivno uključenje u nastavni proces. Pa evo jedan od prijedloga. Besplatni digitalni alat Jigsaw Planet. Jednostavno u Google pretraživač ukucajte Jigsaw Puzzles. Otvara nam se odmah na početku. I dakle imate besplatni digitalni alat koji korisnicima omogućava izradu i rješavanje slikovne slagalice. Alat je moguće koristiti putem najnovije verzije jednog od mrežnih preglednika preko vašeg mobitela, odnosno mobilnog uređaja ili kompjutera. Korisnik se ne mora registrirati ako samo želi slagati slikovne slagalice, međutim, ukoliko želite izrađivati svoje slagalice ili pratiti uspješnost rješavanja istih, onda je potrebna registracija. Registracija je jako brza i jednostavna i zahtijeva samo vašu e-mail adresu. Što sve sadrži Jigsaw Puzzles? Dakle, imamo jednu alatnu traku na kojem će se nalaziti vaše puzzle koje ste izradili, sačuvane igre, Explore, tu znači možete pretraživati posljednje napravljene slagalice u ovom tjednu koje su najviše igrane, koje su općenito najviše igrane, koji se trenutno igraju i nekakve popularne pretrage koje se najviše tražu. Pod Create ćemo napraviti našu slagalicu, ali idemo prvo vidjeti kako možete istraživati, a ne želite recimo raditi svoje slagalice. Ukucajte bilo koji pojam. Evo recimo Europa, tava, aparat za kavu i tako dalje. Možemo ukucati na primjer Marco Polo. I otvoriti nam se 15 rezultata za naše pretraživanje pojma Marco Polo. Idemo na jednostavniji. Dakle, po težini vi birate koju zapravo želite slagalicu. Još imamo nekakve alatne dugmiće. Ovo je, ako pritisnete, to će biti slika koju slažemo. Ovaj dugmić je kao gost, bit će nam privid slike, dakle kao nekakav duh naše slike koji tražimo, slažemo. I ovo su nekakvi alati koji nam pomažu kako izgleda pozadina, postavljanje, ponovno i tako dalje. Tu će biti postotak riješenosti, a tu nam je vrijeme koje otkucava kad počnemo slagati. I sad jednostavno krenete slagati. Pritiskom na tipku miša vi zapravo samo dovodite do pozadine vaše puzzle i one automatski ulazu jedna u drugu. Evo ga, primjer. Kad čujete klik, znači da ste dobro napravili. Još malo i gotovo. Da, kad sam izabrala najjednostavniju, naravno. I naš Marco Polo polako sjede na svoje mjesto. Dakle, sami možete vrlo jednostavno odigrati igru i zabaviti se. Kako radimo svoju igru? Idemo na dugmić Create. Iz vaše datoteke trebate odabrati jednu sliku, željenu sliku, dakle s računala ili vašeg mobilnog uređaja. Nakon učitavanja slika će biti prilagođena formatu koji je definiran u alatu. Preporuka da dimenzije slike budu od 800 do 600 piksela ili više. Kod rješavanja korisnik dakle može definirati koju težinu želi, od najlakših dijelova do najtežih, od 12 do 300 dijelova, a svaka slagalica ima i rang listu za pojedine razine. One prikazuju korisnike po brzini slaganja, prosječnom vremenu potrebnom za slaganju, kao i najbolje i najlošije rezultate. Dakle, idemo vidjeti. Odabrat ćemo datoteku iz našeg računala, na primjer, evo ovu sliku. Nazvat ćemo je 5. razred, primjer, zmajevi. I sad biramo koliko dijelova će nam imati slika. Od najlakše pa do najteže, dakle možete ići čak i do 300 dijelova. Idemo mi na neku jednostavniju, recimo 24 dijela. Tu birate oblik vaše slagalice, dakle ti dijelovi kojeg će biti oblika. Tu ćemo staviti u koji album želite staviti, možete promijeniti ime i tagirati može. I jednostavno pritiskom na dugmu Create mi smo napravili našu slagalicu od 24 dijela. Evo je, u pozadini nam može biti slika kao duh i jednostavno odigrate vašu slagalicu.
slažete dakle prema modelu, a možete i ugasiti još jednom pritiskom na tu dugme, ugasite prikaz modela i slažete slagalicu. Ako ne čujete klik, znači da ste pogriješili prilikom slaganja dijelova. Ovo možete dakle i povećati da ta slagalica ima više dijelova, možete dijeliti nekome putem Facebooka, Twittera, e-maila ili jednostavno kopijom linka. Možete naravno brisati je, micati, mijenjati svojstva itd. I možete naravno igrati na puno većem ekranu. Uživajte igrajući Jigsaw Puzzles.